je u glavu u Slavoniji, na predsjedničkim? Pa ja sam kao prvo predstavnik iz pete izborne jedinice, znači saborski zastupnik iz Slavonije. Ako se netko treba baviti s tim temama koje tište ljude u tom kraju, onda su to zastupnici iz tih izbornih jedinica. I mislim da je moja bila dužnost i biti dolje na prosvjedima s tim ljudima, dati im moralnu potporu, kao što je bila i moja dužnost, taj njihov problem upravo ovdje predočiti u Hrvatskom saboru i upravo kroz, evo, vidim da je ipak izazvalo medijske pozornosti, upravo kroz tu slavonsku šokačku reklu i kroz oblačenje sa slavonskim šeširom privući pozornost i dočarati što se trenutno događa u Slavoniji. Događa se to da Slavonija ostaje, znači, bez svojih tradicijskih obilježja, ostaje bez suhomesnatih proizvoda, neopravdano, lošim upravljanjem za njih nekoliko mjeseci, same ministrice koja ne želi priznati svoju grešku, i dalje stojim do one rečenice koju sam rekao, mi smo godinama, desetljećima dočekivali naše goste sa suhomesnatnim proizvodima, kulenovom sekom, kobasicom, slaninom, a bojim se da ćemo ove zime ih dočekivati sa parizerom, i to uvozenim parizerom. A ako bude nekog svinjskog mesa u Hrvatskoj, ono će biti velikim većinom iz uvoza, jer do sada svaka druga kilogram mesa koji kupite u trgovačkom lancu u Hrvatskoj je iz uvoza. Nakon ove afričke svinjske kuge bit će vam od 3 kile, 2 kile iz uvoza. Znači, dobro će nam biti meso smrznuto iz Argentine, Danske, Švedske, a neće nam biti dobro naše domaće. Znači, niste tu definitivno ministrica zakazala, a moje je da dam potporu tim ljudima, i to uopće ne gledam i ne mogu se složiti sa vladajućima da netko želi parazitirati na tuđoj muci. Pa ja živim s tim ljudima, za razliku od te ministrice. Znači, ja sam imao svake godine svinjokolju i ja znam što je svinjokolja za razliku od nje, i znam kako ti ljudi teško prolaze kroz ovo, što emotivno, što financijski, i naravno da je to moja sveta dužnost kao predstavnik naroda da budem uz te ljude. I uvijek ću biti. Do kraja. Pa evo, vrijeme je da se pojavi, da i svako treba biti ponosan na svoje. Dakle, rodom, vidjeli smo mi ovdje i saborske zastupnike sa tipičnim prije ličkim, danas u ovo doba dalmatinskim kapama, tako da pače, mislim da je lijepo vidjeti, i to je bogatstvo hrvatskog naroda. Može kako samo.